Lav u lovu s drugim životinjama. Lav, ovca i još neke druge životinje pođoše jednom zajedno u lov, pa se prije dogovoriše da će lovinu podijeliti na jednake dijelove. Zapane jelen u neki glib, upravo ondje gdje je ovca bila na straži. Ona to odmah javi lavu. Lav dođe, zadavi jelena i razdijeli ga u 4 jednaka dijela. Prvi je dio moj, reče životinjama koje su naokolo stajale, jer sam lav. Drugi je opet moj, jer sam među vama najsrčaniji. Treći mi morate ostaviti kao najjačemu, a onoga ću mahom zadaviti koji se dotakne četvrtoga. Tako lav zadrži cijelog jelena, a ostali lovci ostadoše bez lovine i ne smjedoše ni pisnuti. U posao se ne upuštaj s mogućima i silnima, jer vazda ćeš, vjeruj, izići s kratkim rukavima.